srijede, 16 časova, poštovani gledalci, vrijeme je za još jednu panoramu istočnog Sarajeva. Želimo vam dobar dan. U našem gradu danas boravi predsjednik Republike Srpske Rajko Kuzmanović. Uvjerio sam se da ljudi koji rukovode istočnim Sarajevom imaju jedinstven stav da postoji samo jedna Republika Srpska, a da su pojmovi istoka i zapada čisto geografski i da dolaze samo od zlonamjernih ljudi. Ovo je rekao predsjednik Kuzmanović nakon sastanka sa gradonačelnikom i načelnicima 6 opština istočnog Sarajeva. Zaključeno je da u ustavnom rješenju Republike Srpske istočno Sarajevo mora biti definisano kao centar ekonomskih, kulturnih, obrazovnih i zdravstvenih djelatnosti. Predsjednik Kuzmanović odbacio je sve spekulacije oko teritorijalne prekompozicije i statusa grada istočno Sarajevo. Nema ni govora. Trgovine nema, niti ona može postojati. Jer nijedan kvadratni metar Republike Srpske ne može se ni zamijeniti, niti se može otuđiti. To mi ne želimo. Mi želimo onakvu Republiku Srpsku kako smo je gradili već 15 godina i da ona nastavi tako. I ona će tako i nastaviti.